Dobro, mislim, nije vrijeme za određene počasne govore, reći ćemo nešto prije samog skupa, ali evo mogu reći da sam izuzetno zadovoljan. Već je gospodin Vilabov rekao da je ovo danas službeno otvaranje ovog projekta i Navis. Sami znate i kakav je sadržaj Navisa. Eto, neki projekti su se već iznjedrili, stvaraju se nove vrijednosti. Proizvodi koji su se iznjedrili iz Navisa, oni se već i realiziraju kako na norveškom, tako i na ostalim tržištima. Prema tome, ideja i Navisa je prisutna, ona se širi, prema tome sve ono što je vezano uz more i na neki način u kontaktu sa morem će se na neki način ovdje organizirati u smislu određenih projekata koji će za nas značiti puno i već sad znači, recimo za sam Šibenik, to su i nova radna mjesta, stvaraju nove vrijednosti itd. Ovo je jedan recimo projekt koji su iznjedrili grad Šibenik i norveška vlada preko svoje firme i ja se stvaru uz potporu našeg resornog ministarstva koje ovdje prezentira ministar gospodin Maras. Daj Bože da ovakvih projekata bude što više. Evo, mislim da ovaj projekt Inavis opravdao svoje povjerenje kojemu je ukazano i nadam se da idemo dalje. Ovo je samo početak onoga što želimo s našim prijateljima iz Norveške da radimo. Evo, mislim da je to jedno i dobro iskustvo za sve nas i da nam naši prijatelji iz Norveške koji zajedno s nama rade ove projekte, da na neki način i otvaraju vrata i svog tržišta, europskog pa i svjetskog tržišta, na dobrobit Šibenika i naše zemlje Hrvatske.